što se tiče cjelokupne inicijative oporbe, mislim da je potpuno jasno, jer po Ustavu stoji da vlast proizlazi iz naroda, pripada narodu, onda automatski političari trebaju raditi po volji tog naroda, a ne krojeći svoje interese i manipulirajući tim narodom i njihovom voljom. I potpuno je normalno tražiti da postoji neovisno, poglavito stručno radno tijelo koje će dati prijedloge kako posložiti same izborne jedinice. Potpuno je normalno tražiti da postoji konsenzus i oporbenih i vladajućih političara, jer u konačnici to ne bi vladajući niti oporbeni političari trebali raditi zbog sebe, nego upravo zato što žele služiti narodu, žele služiti građanima i žele poštivati njihovu volju. Tako da očekujem da ovaj dio prihvate. Ali ovo što je rekla kolegica Raspudić, nije potrebno samo promijeniti izborne jedinice. Izborno zakonodavstvo se sastoji od više elemenata i ako želite stvarno učiniti da svaki glas vrijedi isto i da se poštuje volja apsolutno svakog građanina Republike Hrvatske, onda mu trebate omogućiti lakši pristup jer želite čuti što on misli i što on želi. A to je onda uvesti i elektroničko glasovanje, isto tako isključiti one koji su bili kazneno presuđeni, a samu izbornu šutnju taj relikt definitivno treba izgasiti. Evo sad je gospodin Bošnjaković rekao da zapravo nema konsenzusa oporbe vladajućih oko ničega. Osnovno, pitali smo, kolege su pitali gospodina Pupovca kada je to počelo, odnosno on je počeo precizirati, pokušati naći termin kada je sve to počelo, oko čega se ne možete dogovoriti i oko čega bi bilo drugačije sada oko izbornog zakona. To samo pokazuje način na koji HDZ u trenutku kada upravlja državom, kako upravlja državom, jer njih, na primjer, ne interesira kada se podnose amandmani za državni proračun, je li ti amandmani vrijede ili ne vrijede, jesu li dobri ili nisu dobri, nego jednostavno odbace sve ono što dolazi iz oporbe. I to je njihov stav, oni ne gledaju što je dobro, što ne, nego jer to dolazi iz njihovoga jata. A to je potpuno pogrešan način vođenja politike.